Dobar dan, dragi gledatelji, vrijeme za još jednu emisiju Lokalno je upravo započelo. Danas ćete naučiti kako sačuvati ptice oko sebe. Budite doista pažljivi jer ćete saznati puno korisnih informacija uz našu gošću. A i redovite rubrike uz koje također valja ostati s nama su tu. Punih 50 minuta smo zajedno. Dobrodošli. Ima li među vama netko kome je danas bilo vruće? Tamo smo čekali to ljeto i to pravo sunce, a onda ste nekako postali ljuti na njega. Kako nas vrijeme čeka, idemo saznati u nastavku, a nakon toga ćemo pogledati i ostale servisne informacije. Kako učenici osnovne škole Ivane Brlić-Mažuranić pokušavaju zaštititi ptice u našem gradu, saznaćemo u prilogu koji slijedi, a onda ćemo malo i proširiti priču uz našu gošću. 15. godinu za redom ova virovitička osnovna škola provodi GLOB, projekt kojim nastoje zaštititi okoliš i prirodu u gradu Virovitici. Ove su godine akciju usmjerili na ptice koje obitavaju na tom području. Mi smo bili svjedoci da su se golubovi, šljuke i ostale ptice zaletjele u staklene prozore škole i uginule. I onda smo mi učenici 6. C razreda odlučili s voditeljima uključenim u GLOB program istražiti i provesti akciju zaštite za ptice u gradu. Kako bi zaštitili ptice koje lete oko njihove škole, na prozorska su stakla postavili siluete grabljivica, sokola i kopca, u nadi da će ih se ostale ptice uplašiti i promijeniti smjer leta kako bi izbjegle sudar sa staklom i pritom uginule. Kada zgrada ima više prozora i kada su čisti, ptice vide odsjaj te se zalete u njega. Osim što ih nastoje zaštititi od nesretnog slučaja, učenici 6. razreda osnovne škole Ivane Brlić-Mažuranić u Virovitici upozoravaju na važnost ptica i njihov značaj za okoliš. A te ptice su jako važne za ekosustav, a znate da se ekosustav lagano sruši. Plus jedu komarca, a niko ne voli komarce. Smanjuju broj šetnih kukaca, razvrstavaju na svojim pijavom što možemo čuti sve češće i češće. Drže ravnotežu prirodi. Dio su hranidbenog lanaca što vrlo pomaže prirodi i priroda postaje zdravlija. Nažalost, sve više su ugrožene u gradovima jer ne mogu naći svoje stanište i mjesto za gnježdenje. Akcije usmjerene na zaštitu okoliša i prirode u gradu učenici ove škole zajedno sa svojom voditeljicom, nastavnicom prirode i biologije Jasnom Razlog-Grlica provode već 15 godina. Ovu su školsku godinu odlučili posvetiti zaštićenim i ugroženim vrstama ptica koje obitavaju na virovitičkom području. Primijetili smo šojke, onda vrapce, dvije vrste vrabaca. Vrapčići nam se gnjezde tu u grmlju oko škole, jako lijepo pjevaju i stalno nas razveseljavaju. Osim toga imamo i piljke i lastavice koje lete. Zatim smo primijetili crven repku, ona ima gnjezdo na ulazu u školu. Upravo sad je polegla jaja i gledamo baš jel će imati mlade ptičice. Školska godina na samom je kraju, a ptice će, zahvaljujući ovim učenicima, biti sigurne tijekom čitavog ljeta. Tko zna, možda ih na jesen, osim mladih crvenrepki, dočeka još mnogo novih letećih stanara. Muzika.
Eto, vidjeli ste kako naši najmlađi brinu o svim segmentima života, pa tako i o pticama, o prirodi, a mi ćemo malo proširiti ovu temu i saznati još više o događaju uz glavnu aktericu i inicijatoricu, dakle, očuvanja ptica, a to je profesorica Jasna Razlog-Grlica. Dobar dan, dobro mi došli. Dobar dan, hvala na pozivu. Evo, vi se zapravo cijeli život bavite očuvanjem prirode, proučavanjem ptica, voditeljica globa u školi. Možemo slobodno spomenuti, dakle, ovu osnovnu školu Ivane Brlić-Mažuranić. I evo, ja vas zapravo čestitam što ste život posvetili prirodi oko sebe. A sad malo o ovome što smo vidjeli u prilogu. Hvala. Pa ovako, ove godine, a i prethodnih godina, u školi u kojoj radim, to je osnovna škola Ivane Brlić-Mažuranić, trudimo se i potičemo učenike da se uključe u brojne aktivnosti zaštite okoliša i prirode. Tako smo proveli zadnju akciju o kojoj ste vidjeli prilog. To je znači jedna akcija lijepljenja silueta ptica grabljivica na staklene površine u školi. Primijetili smo prošle godine, a i ove, da se sve više ptica zalječe u stakla i nažalost upravo u proljeće učenici 6. C razreda, čije ste izjave vidjeli u prilogu, bili su svjedoci da se je ptica zaletjela u staklo i uginula. Oni su bili jako šokirani time, kao naravno i svi koji to vide. A nakon što smo vidjeli koja je vrsta, zaključili smo da je to šumska šljuka. Iako smo se iznenadili jer tu vrstu ptice nismo u Virovitici uopće vidjeli. Mm-hmm. Tako da je to njima bio kao dobar primjer da ove ptice koje žive oko nas zajedno s nama, kao što su vrapci, golubovi, znači piljci i ostale vrste, su naše, znači, svakodnevne ptice, ali da i u naš grad dolaze i vrste koje su preletnice. To znači da su to vrste koje posjećuju ovo područje i na svom putu nailaze na razne prepreke. Tako da smo postali svjesni i naravno željeli smo na neki način pomoći svim pticama, ne samo ovima u gradu, nego i svima onima koji se nalaze u okolišu naše škole i naravno u gradu. Pa smo odlučili provesti prvu akciju u našoj školi. Zatim smo planirali tu akciju proširiti i u gradu. Znači, učenici tijekom nastave prirode u 6. razredu ove godine učili su upravo o zaštiti prirode i ovo im je bio jedan primjer kako da se oni uključe i nauče nešto više, znači na jednom primjeru akcije koja je, tako reći, možemo reći da je takva jedna akcija jako važna za ne samo školu i sve građane u gradu. Kako baš se ptice tako jako može zaletjeti u neko staklo i uginuti? Dakle, što je u vodi da ona ide? Pa to... ovako, ptica vam vidi odraz u staklu i ona ne zna da je to prepreka. Mm-hmm. Znači, ona vidi drveće, grmlje, travnjak i budući da želi proći, onda se zaleti. A ako i ne ugine, onda ostane ozlijeđena i plijen je mačkama ili drugim predatorima, tako da u svakom slučaju dobro je da mislimo i na to da su ptice na taj način ugrožene. Naravno da su ptice u našem gradu sve više ugrožene, mm-hmm, kao i svim drugim gradovima. A ovo je jedan, mogli bi reći, primjer kako mi možemo pomoći pticama sa vrlo malo sredstava materijalnih
i kako i vrlo efikasan način je to pomoći pticama. Znam da ste surađivali sa našom knjižnicom i čitaonicom u Virovitici, ali možda bi bilo dobro savjetovati svakoj privatnoj osobi, dakle svima nama koji imamo nekakva stakla kod kuće, što učiniti da se to ne bi pticama dogodilo? I koja su to zapravo stakla koje su nekako najviše opasnosti za ptice? Pa ovako, ja baš nisam stručnjak za to, ali ono što sam iz literature mogla pročitati, upravo zato jer me to zanimalo, u Americi, na primjer, jako puno ptice stradavaju na taj način. Ne samo zato što se zalječu velike staklene površine na onim njihovim visokim zgradama, nego i zato što po noći je osvjetljene su te površine, pa onda nemaju orijentaciju. I preko milijun ptica godišnje strada. Tako da su se sada u tu zaštitu prirode u gradovima uključili arhitekti i građevinari koji traže rješenja. I onda se savjetuje kad se gradi zgrada da se posebna vrsta stakla stavlja, znači koja ima manju refleksiju i koja je baš specifična za te površine. A budući da mi možemo i sami utjecati na to kako će nam izgledati zgrada, onda ne znam koliko se može utjecati na to da se ipak te staklene površine smanje ili da se ta refleksija predvidi, pa da se onda u samom nacrtu vidi gdje se zgrada postavlja, gdje će biti takva jedna površina. Naravno da tu trebaju biti ti stručnjaci obrazovani i da trebaju onda na neki način biti informirani više. Budući da mi svi još učimo zaštiti prirode u gradovima, ovo je dobra prilika da se ukaže na neke stvari koje su važne za građane. Pa ako može, ja bih samo ukazala na neke stvari koje su važne. Da, u svakom slučaju dobro došlo. Da, osim što treba paziti, znači, na ta stakla, dobro je nalijepiti te siluete, ali treba isto znati da ta silueta treba biti odgovarajuće veličine, da se mora pravilno postaviti i znači to treba raditi u suradnji sa stručnjacima, ornitolozima. Zatim bi trebalo razmišljati o tome kada se zgrade grade ili uređuju ili renoviraju ili uređuju fasade. Postoje brojni otvori u zgradama gdje ptice gnjezde. Naprimjer, u našem gradu već godinama ima jedna populacija čiopa. Čiope su inače ptice visokih litica stijena koje više gnjezde u primorskim gradovima u Dalmaciji, ali ova populacija izgleda je odabrala Viroviticu. Evo, mi već godinama promatramo tu populaciju. Bilo je prvo 10 parova, sad nažalost ima jedno 3 do 5 parova, zato što nemaju više mjesta za gnježđenje. Jer su one gnjezdile u fasadi, znači u rupama fasade visokih zgrada i sad kak su se te zgrade počele obnavljati, renovirati, onda više nemaju mjesto. Inače, te čiope se razlikuju od piljaka i lastavica po tome što kad lete baš imaju tipičan zvuk koji proizvode, imaju onako krila zašiljena, mogli bi reći drugačiji izgled krila. A to vam je ptica koja inače čitav život leti i noću, jedino kad gnjezdi onda se zadržava u tim rupama svojim. Znači cijelo vrijeme leti, onda kad ima mlade onda jedino dolazi u tu zgradu i to je ona zgrada kraj onaj neboder visoki, osmokatnica. Mislim, znači, to bi zapravo mogle biti ptice koje možemo s lastavicama zamijeniti, ili da, tako, za naravno, one ljude da. Koji su laici, koji ne znaju ovako kao vi stvarno sve vrste da, ptice. Da, piljak i lastavica se isto lako zabune ljudi. Ljudi se zabune oko toga. Piljak je češći u Virovitici, lastavice su sve rijeđe. Piljak gradi gnjezdo koje je do gore zatvoreno, a lastavica ima poluotvoreno gnjezdo. I piljak ima sa donje strane se vidi bijela
bijeli dio perja. Tako da se uglavnom piljci sadržavaju na zgradama. Ono što je evidentno da je sve manje tih gnjezda, kako se sad, bilo je dosta tih gnjezda piljaka u području Virovitičke bolnice, pa su sada isto tamo neki radovi bili, pa novogradnja je preuzela dio tih površina. Osim toga, uređivale su se i fasade. Onda je dosta piljaka bilo oko gradske tržnice Virovitici, čak ono kolodvor Virovitički, još i danas, ja vjerujem da ima dosta, ali bilo je jedno na drugom gnjezdo piljaka, baš tamo gdje su autobusi dolazili na onom dijelu. Oko toga je isto na onim zgradama, balkonima bilo, čak i ovaj tu dio grada, da, gdje se sad nalazimo. Osim toga, visoke zgrade, znači Pejačevićeva ulica i sve. Mi smo te piljke radili sa učenicima, sam ja radila istraživanja. Radili smo 2004. godine, smo brojali gnjezda, onda 2014. znači u dva navrata. To smo radili u GLOB programu, jedan projekt, pa smo radili i za natjecanje iz biologije dva rada istraživačka, tako da imamo podatke koliko je prije bilo tih gnjezda. Uh-huh. I zapravo skroz imate podatke da ih je sve manje. Sve manje ih je, nažalost, a oni su vrlo korisni za grad jer smanjuju broj tih štetnih kukaca. Svjedoci smo da sada imamo i komaraca sve više zato što je takva klima, ovisi naravno o godini i o tome kako se ljudi ponašaju i koje sve mjere provode u gradu da bi se suzbili ti komarci. Ptice naravno utječu na taj broj, što je manje vrsta ptica, više je tih nametnika, isto tako i šišmiši su važni za te populacije. Šišmiši isto gnjezde u zgradama. Uh-huh. Imamo li šišmiša u Virovitici? Bilo je dosta vrsta u parku, mislim vrsta kolonija, jedno dvije, tri vrste su uglavnom na ovom području, ali oni su gnjezdili u starim stablima i ta stara stabla više nisu tamo. Ona jedna vrba što je bila baš kraj bazena, tamo je bilo dosta tih šišmiša. Još uvijek ja vjerujem da ih ima u tim pukotinama zgrada i starim deblima koja su preostala. Šišmiši su tipični za upravo migracije, jer oni odlaze i dolaze, a prezimljuju isto tako. Jel? Tako da imamo, nisu rađena neka istraživanja. I mi smo kao udruga, Prirodoslovno društvo Drava, čiji sam ja član, imali jednu akciju pomoći šišmišima kad su jedne godine uređivali zgradu, pa su zalijepili šišmiše sa tim sredstvom za zaštitu krova. Pa smo onda te šišmiše koji su bili zalijepljeni probali spasiti nažalost, nismo uspjeli. Mnogi se boje šišmiša, iako su jako simpatični kad ih čovjek onako pogleda izbliza i po danu. Pa da, mi smo radili čak i ankete sa građanima, učenici u školi. Pa građani ne vole, mislim, takve stvari, boje se isto. Ali trebali bi na neki način biti informirani o tome. Problem su sad golubovi u gradu i tigačci koji su se razmnožili, upravo zato što nemaju prirodnog neprijatelja, a imaju dosta hrane, jer znači ljudi i otpad koji ostavljamo okolo. Opet smo si sami krivi za sve što nam se događa. Pa samo sam htjela reći da u tim gradovima kad gledamo postoji literatura o tome da se ljudi i u zapadnim zemljama kao što je Švicarska, Njemačka ili neke druge zemlje, oni vam već sada su dosta obrazovani i mogu u tim trgovačkim centrima ili naručiti razne nastambe za te životinje. Što znači da mogu na krovove svojih kuća postaviti te kućice ili mogli bi reći za razne ptice, pa onda za ježeve nastambe, pa onda imaju mogućnost za isto za šišmiše postoje kućice koje se mogu postavljati. U svakom slučaju ta biološka raznolikost u gradu je dosta važna, jer ukoliko sam grad ima više vrsta i raznoliki broj tih raznih skupina životinja. Evo, na primjer, žabe.
Uh-huh. Nisu samo ptice tu, nego i žabe. Kratice, ljuti da, smo na njih zbog imamo travnika, ježeva, dakle, sve su to ugrožene su. One su uh-huh. u stvari kod nas ugrožene u gradu, ali možemo reći da su dokaza kojih nađemo. Znači, ako vidite žabu da vam se zavlači negdje, nemojte se na nju ljutiti, jer žaba je dokaz da je nam je okoliš dobar, zdrav. Uh-huh. Jer ona ima tanku, poroznu kožu, vlažnu i jako je osjetljiva na onečišćenje okoliša. I upravo dokaz da je žaba prisutna u nečijem dvorištu je dokaz da je okoliš zdrav. Isto tako i ptice su indikatori, znači mm-hmm. zdravlja okoliša. A što je sa zmijom? Kažu gradi kuću tamo gdje je zmija. Baš sam neki dan to pročitala. Ne znam to. Kao zmija kuću čuva. Pa, malo nezgodno začutila. Zmije, da, zmije se hrane glodavcima možda mm-hmm. zato, jer su to njihovi prirodni neprijatelji. Ali kod nas u gradu, ja mislim da jedino ako se nađe negdje neka bjeluška. Dobro ste to rekli, da. Tako neka ostane. Da, ja ću vam nema vjerovati. Baš tih zmija, mislim niko to nije sad istraživao. Uh-huh. Mislim da se to najbolje vidi na tim prometnicama, uh-huh. Po tim pregaženim životinjama, jer isto postoje podaci o tome koliko kad se te životinje skupljaju i miču sa tih cesta, onda se vidi koje vrste su u stvari prisutne u gradu, jer nemamo mi sustavna istraživanja. Koliko imamo mi otprilike vrsta ptica u gradu? Pa sad, mi smo radili popis oko 30-ak, 20-ak, što smo mi uspjeli popisati. Radili smo jedan rad gdje smo gledali ptice na hranilici, znači preko zime smo postavili hranilicu za ptice, onda smo, u blizini je bio jedan kao vrtni ribnjak jezerce i onda su ptice dolazile i onda smo popisivali vrste i onda smo te vrste slikali i zabilježili, tako da imamo i brkatu sjenicu, osim plavetne sjenice, imamo i štigljić ili onaj razne druge vrste tih malih ptica, pjevica. Kosevi su se raširili u gradu, znači kos je inače bio ptica koja je bila rijetka, sad je sve češća u gradu. Mm-hmm. Onda imamo vrapce, to je dvije vrste vrabaca. Taj obični vrabac i poljski vrabac. Poljski vrabac znači gnjezdi u stablima, a taj obični domaći vrabac se zadržava u jatima u grmlju. I jedan i drugi živ pjevaju ili različito se glasaju? Jednako pjevaju, ali zatim rode. Uh-huh. Eto, oni koji imaju gnjezdo rode dobivaju potporu od ministarstva. Uh-huh. Ja sam mislila ćete reći podmladak, ali ne, dobro, ne, to je potporu, samo mit. Potporu, jer gnjezdo rode kao na dimljaku kuće, ipak mm-hmm. na neki način, mislim, pravi štetu, ili mm-hmm. na taj način se vlasnici kuća motiviraju da ne miču ta gnjezda. Prije u Virovitici isto tako sam radila dok sam u srednjoj školi radila neki rad o rodama. Jedan učenik je imao jedan maturalni rad, pa mm-hmm. smo popisivali vrste roda u Virovitici i okolici. U Virovitici je bilo jedno 4 ili 5 gnjezda čak roda, sad ima jedno jedino uh-huh. i to u ulici Kačića Miošića, znači tamo prema Ođenici. Prije je bilo i u Požarima, e sad upravo zbog toga što je to bilo gnjezdo na nekom drvetu, pretpostavljam da je vjerojatno zbog toga. A što se onda dogodi kad roda se pokušava vratiti na to svoje mjesto na kojem je bila i lani? I dogodi se da nema više te kuće, tog dimnjaka, drveta koje ste spomenuli. Što onda ona napravi? Pa, roda će naći neko drugo mjesto. Gdje će se, ali problem je što ako se gnjezdi na tim stupovima uh-huh. električnim, onda nije to baš dobro. Uh-huh. I zato u suradnji sa HEP-om se postavljaju te platforme za rode. Budući da mi kao udruga, moj suprug i ja radimo u Prirodoslovnom društvu uh-huh. Drava i surađujemo sa HEP-om, onda smo isto tako išli isto na neke akcije uh-huh. gdje se prstenuju te rode, znači, i onda se prije toga vidi potreba i postavljaju se te platforme. Mislim da je to i u drugim gradovima se radi, to je jako dobro. To je način kako čovjek živi sa drugim vrstama u gradu.
Mislim, mi moramo biti svjesni toga da Virovitica kao grad mora imati raznolika staništa. I najvažnija staništa u gradu su u stvari Ođenica i bio je gradski park. Sad gradski park više u onoj funkciji kao prije nije, dok ta stabla ne narastu, dok se to malo ne vidi što će biti kako, ali budući da je prijašnji gradski park imao 76 vrsta raznih drveća i grmlja i da je bilo puno zelenih površina i mjesta gdje su te životinje mogle biti, sad su one se premjestile ili su negdje drugdje otišle, na primjer u ta područja gdje još mogu. U ono vrijeme dok se radio gradski park, dok se uređivala ta površina, u naše dvorište i bašću, tamo onaj dio grada gdje ja stanujem, to je prema požarima, mi smo jedno 50 jedinki sjenica znali imali te godine. Noć. Pa da brdo ptica je bilo koje nisu znale više šta da rade i one su došle. Jedan dio su naravno mačke ih riješile, to jest uginule su. Taj prirodni pa ciklus. Da, naravno neke su otišle na neka druga mjesta pa su se premjestile, neke nisu preživjele i tako da se smanjio svakako broj tih vrsta. Ono što mi moramo znati da svako stablo je svijet za sebe, da što je stablo starije i što ima više tih, kako bi rekli, mjesta gdje životinje mogu živjeti u stablu. Znači, stablo je nastanjeno i drugim živim bićima, na njemu žive i kukci i sve ostalo. I imamo i razne ove štrige, našli smo u školi, baš smo gledali, učenici se šeću s nama oko škole, pa onda svašt vide. U jednoj rupi u brezi jedan učenik je vidio jednu štrigu i onda smo je slikali, bila je nekako čudnog oblika, pa smo mislili što je, kako je. I to učenike jako motivira da gledaju tako oko škole. A ako nemamo takvo jedno stablo koje bi zavirili, ako imamo samo beton, ako imamo neku površinu asfaltiranu, parkiralište ili neko stablo koje nije domaće autohtono, gdje te životinje ne mogu naći svoje mjesto da se razmnožavaju i dođu, onda nismo ništa dobro napravili za nas i za naš okoliš. Jer stvar je u tome što invazivne vrste je sad veliki problem. One se sve više šire i budući da je to prostor koji oni zauzimaju, smanjuje se broj vrsta, što znači one nisu dobre jer smanjuju biološku raznolikost. Osim što se neke prilagode, na primjer kao bagre, invazivna vrsta, čak je našao svoje mjesto i u tim šumama i sve, ali ipak na neki način autohtono drveće koje je bilo u ovom području više nije toliko prisutno, pa onda ni nema. Što biste savjetovali? Evo, kažu da je najbolje vrijeme za posaditi drvo bilo prije 50 godina, a ono drugo najbolje vrijeme je ovoga trena. Što biste onda savjetovali, evo, Virovitičanima ako žele posaditi neko stablo koje bi bilo idealno, da sad ne fulamo istom vrstom koja je jako važna? Pa dobro, ja evo, ovisi naravno o tome šta žele i kako žele. U svakom slučaju neka izaberu neko naše domaće stablo, neku domaću vrstu koja će im stvoriti široku krošnju gdje neće smetati, gdje će moći rasta da ga ne moraju za par godina micati. Neka planiraju, znači da to bude vrsta koja ili brže raste ili je prilagođena gradu. Imamo lipe koje su dosta dobra stabla, mislim, za naše područje. Smatra se da je lipa sveto stablo starih Slavena. Evo, jako dobar savjet, to nismo znali. Pa su je građani sadili od uvijek u ovom područjima. Osim toga, lipa je stablo koje možemo naći u Bilogori, u šumama. To je autohtona vrsta, znači imamo dvije vrste lipa. I ove lipe što su
ostale još u parku, to su presađene iz Bilogore. Znači, to su stabla koja su 50. godina ovog stoljeća presađena iz šuma i onda su postala sastavni dio tog drvoreda oko grada. Mi smo radili jedan radeo, sam da se nadovežem, ja bih mogla to satima pričati. Da, jako tako. Lijepo je to znači. Mi smo radili 2012. godine popis stabala oko parka. Samo lipe smo uzeli. Učenici koji su sudjelovali u GLOB programu na državnom natjecanju izradili su projekt. Znači, gledali smo ekološku vrijednost i značenje stabla lipa za grad Viroviticu. Tu smo uzeli stabla koja su bila, sva stabla u stvari, bilo ih je 76. Toliko smo opisali. Uzeli smo znači sve što nam je potrebno za mjerenje promjera, otišli smo i sve izmjerili, upisali, napravili analizu. Postoje podaci koja su stabla, koja je starosti, znači ona koja su stoljetna stabla, bilo ih je negdje 18 u to doba, ona ispred gimnazije Lipe i oko parka. Nakon toga smo sad napravili isto jednu analizu za jedan projekt koji smo prikazali na svjetskom virtualnom simpoziju i koji smo prezentirali na jednom svjetskom webinaru. Znači, mi smo bili jedna od tri škole iz Hrvatske koja je, čiji učenici su na engleskom jeziku, prikazali taj projekt i tu usporedbu gdje su mogli svi učenici, nastavnici, svi koji su željeli iz cijelog svijeta o tome slušati, a naš rad je i ostao znači zabilježen kao rad na tom svjetskom virtualnom simpoziju za što smo dobili dobre ocjene recenzenata koji Bravo. Su. Osim toga, htjela sam samo reći da je ostalo, znači, od tih sad stabala nema jedno, tri, četiri, ima samo koja su stoljetne stabla. Osim toga imamo novo zasađena koja nisu samo nikla, ona su zasađena već tako. Naravno da lipa brzo raste i da smatramo da će one ipak svoju ulogu kasnije preuzeti. Kakav je vaš osjećaj, ovako osobno vas pitam, kad znate da je neko stablo koje ste prebrojali, oko kojeg ste se trudili, nestalo? Pa, to je jako teško, jer znate šta, ja imam dvoje djece. Neću vas ne pitati za ptice. Ne, hoću samo reći da stablo raste s ljudima. Ja, moja djeca su se igrala tamo. Ja imam slike gdje su oni bili kad sam ih vodila, kad su mali bili još u vrtiću. Kasnije učenici su to istraživali, gledali. I sad tih stabala nema. Evo jedan primjer. Mi smo nedavno u malom parku, tamo imamo GLOB postaju, isto išli popisivati stabla. Kolegica koja sa mnom radi, Ana Marija Matić i ja, zajedno s učenicama uključenim u GLOB program, popisali smo sva ta sad stabla okolo, izmjerili prsni promjer i nakon par dana vidimo jedno stablo, nema ga više, posječeno je, lipa isto. Znači, to stablo je sad, kako sad učenicima objasniti zašto je ta lipa tamo bila, a sad je nema. Mislim da ta informacija o tome koliko se to i kako radi bi trebala možda biti malo dostupnija građanima, jer evo ja radim i u školi i informirana sam dosta, ipak se iznenadim uvijek u nekim tim stvarima kad uočim neke stvari koje se dese u okolišu. Vjerojatno je ta lipa bila predviđena za rušenje jer se osušila ili nešto, pa bi onda ipak trebalo malo, mislim... Je li to onda prirodni slijed zapravo? Da, naravno da nam je žao kad pa, neko drvo lipe nestane, ali povremeno eto, dođe do nekakvog svojeg kraja. Da, evo, kad smo već kod lipa, one vam brzo rastu. Stablo je dosta dobro. Ja sad kad se nadovežem sa ono... Dobro, idealno vrijeme za zapravo posaditi drvo. Jezda sam rekla danas bi trebala biti jesen ili proljeće. Da, ili da. Gledajte, stvari u tome što imamo stvar da lipa raste od 50 do 80 godina. Znam, ono 80 godina stablo je već staro, ali imamo one stoljetne lipe gdje je gupčeva lipa, jel da, preko 100 godina. Kad bi drveće znao pričati. Da. Ili na primjer u parku Darovaru, oni su vam sva svoja stabla koja su ostala iz tamo od oba grofa Jankovića obilježili, stavili su kao neku
natpis o tome i ostavili su stablo koje je puno rupa šupljina koje uh-huh. trune, a iz njega raste u jednom dijelu novo stablo na njemu. Tako da, da je to dokaz kak to stablo u stvari može biti ovako i onako. Ne možemo mi sad, isto ljudi nisu, kak da kažem, svi zdravi, bolesni smo. Da, i ne vidi se to. Ne možemo mi sad reći idemo sad odrezati nogu, ruku ili nekome pa da sad bude bolje. Isto ćemo živjeti sa time nekako na neki način. Naravno da planiranje tih gradskih površina je važno i da postoji vjerojatno plan i da bi trebalo uključiti što više stručnjaka u to. Ono što mogu reći da nije isto ako stablo raste u šumi i u gradu. Naravno da je gradsko područje drugačije, da je ono da je to stablo osjetljivije. Ali samim time je ono i više, kako bi rekli, važnije je onda, ekološki značajnije ukoliko je blizu parkirališta ili je, jer je ugroženije. I veća je njegova vrijednost koju ne možemo izraziti u novcu, ali u Švicarskoj čak imaju i mogućnost da ako neko se zabije u neko stablo, na primjer, to stablo sruši, onda ima odštetu. Imaju neki cjenik odštetni za takva stabla koja su procijenjena. Da, mi i ćemo su... reći neprocijenjivo. Neprocijenjivo. Evo, posadimo jednu lipu pa onda imamo i tu i vjevericu uz tu lipu. Da, i evo, samo da još kažem tisa. Za školu, ja sam sad malo na krivu stranu otišla. što se tiče učenika, evo i glop programa, mogu samo reći da 15 godina, evo sad 16. godinu radim u školi Ivane Brlić-Mažuranić i glop sam voditeljica zajedno sa ostalim kolegicama. Nas je sad 6 u našoj školi. Trudimo se, radimo, zajedno ekipa smo dobra i svaku godinu... Dobro, imate dobre temelje na tim mladima, da, sve to ste, već ste im polako usadili u ovom dugom nizu godina. Ne samo to, nego imamo i potporu našeg ravnatelja i ovog prije koji je bio, Josip Crmečki i sadašnjeg Ivica Tomljanović, kolege koje su prepoznale, znači, takav jedan program i prema mogućnostima, naravno, škole, se doziraju ta financijska sredstva. Sad smo postavili tu novu meteorološku modernu postaju. Sad ćemo moći pratiti te promjene malo bolje, pa ćemo moći te naše podatke koje imamo biljkama, životinjama, znači, usporediti. Jer postoje vam protokoli u glop programu i mogućnosti kako da se rade takva jedna istraživanja. Što znači, u cijelom svijetu se na isti način prate te promjene, skupljaju podaci. I sad mi naše podatke možemo usporediti s podacima iz neke druge zemlje u sličnim uvjetima, ovisi što želimo. Znači, ako pratimo promjene na listovima, što radimo, breze u okolišu škole, onda možemo sad gledati vlagu u tlu, možemo gledati temperaturu zraka, temperaturu tla, koliko je bilo tih kišnih dana i sve ostalo, i možemo izračunati neke pokazatelje koji nam ukazuju na promjene klime. I sad, na primjer, mi usporedimo Viroviticu sa nekim mjestom u, ne znam, Ukrajini ili negdje drugdje. Surađujemo sa školom u Ukrajini i u Češkoj ove godine. I onda na taj način možemo napraviti isto jedan projekt. A uz to učenici surađuju sa drugim školama u cijelom svijetu. I posebno u tim nekim zemljama koje su uključeni u te kampanje, to su takozvane fenološke kampanje, i imamo kampanju o drveću. Znači, ta kampanja o drveću, to je u stvari jedan svjetski, kako bi rekli, pokret, kampanja, gdje znanstvenici surađuju sa učenicima i glob školama iz cijelog svijeta. Znači, održavaju se webinari. To su kao neki seminari ili neke radionice gdje pojedini znanstvenici prikazuju na koji način oni prate to drveće u svijetu. Postoje satelitski podaci
Znači, znanstvenici zna se, satelitski snimaju to drveće i oni onda naše podatke koje mi njima šaljemo sa te površine, visinu stabla, opseg stabla i te promjene fenološke uspoređuju dalje sa drugim svojim podacima. Osim toga surađujemo i sa znanstvenicima koji se bave oblacima. Uh-huh. Ove godine smo na državnom natjecanju dobili nagradu za uspješni projekt. Nagrađeno je od 22 projekta, negdje samo 6 projekata. Mi smo uh-huh. škola koja je dobila tu nagradu. Naš projekt je bio Što nam govore oblaci. Ovdje smo, evo, malo se udaljili od štabala, ali smo promatrali oblake tijekom 2019. i 2020. i 2021. godine. Slali smo redovito podatke kao i prije, naravno, ali to nam je sad fokus bio da analiziramo te podatke koje svaki dan šaljemo u bazu podataka u GLOB. Znači, mi promatramo nebo određeno doba dana, te podatke pošaljemo vrsti oblaka na oblaci, pošaljemo podatke o temperaturi zraka, tlaku zraka i sve to se svaki dan radi. I onda nam tim za oblake pošalje povratnu informaciju na mail da li su naši podaci slažu sa satelitskom snimkom koju oni vide iz svemira. Znači, svaki put dobijemo tu povratnu informaciju. Onda smo mi u ovom projektu analizirali naša mjerenja, koliko naši učenici tim svojim podacima u stvari pogode pod navodnicima. Nije to pogađanje jer satelit vidi zraka, mi vidimo sa zemlje, što znači da je satelit pasivni promatrač, a mi smo aktivni promatrači, uh-huh. ali zaključili smo da je negdje oko 2% krivih podataka koje smo poslali. Negdje oko 25% smo malo pobrkali stvari i to smo najviše pogriješili u visini koju vidimo oblaka. Uh-huh. Jer oblaci vam se određuju tip oblaka na tri visine. Visoki oblaci, srednji i niski oblaci. Onda s obzirom na vrstu oblaka se razlikuju s obzirom na to kako izgledaju, znači ima karte oblaka i tako. I onda smo mi odlučili napraviti jedan digitalni atlas oblaka u školi, pa sad prikupljamo upravo fotografije učenika kako bi olakšali učenje i kako bi na taj način pomogli i učenicima koji su uključeni u GLOB, ali i našim učenicima koji u nastavi se žele posvetiti takvim nekim temama. Imate li zainteresiranih učenika za GLOB? Koliko se razlikuje to na početku vaše karijere i danas? Čisto me zanima, evo, jesu li učenici ostali vezani uz prirodu? Pa gledajte, ja sam u GLOB se uključila od početaka, kad je GLOB bio kao program 1995. godine sa kolegom Darkom Herbajem. Sam radila u strukovnoj školi Virovitica i mi smo bili prva škola zajedno sa školom Vladimir Nazor koja je isto tako se uključila. U to doba računalo je bilo samo jedno u čitavoj školi, u računovodstvu ili u zbornici. Uh-huh. Učenici nisu imali ni informatiku, tek smo počeli raditi sa tim računalima. Ali nekako smo se snašli. Učenici su bili zainteresirani i onda imali smo dobre učenike koji su danas roditelji čak ovih naših učenika. Evo imam primjer da jedan moj učenik koji je sad jako dobar i zainteresiran, stvarno je svestran u svemu što radi i voli prirodu, Ivana Emerik Farkaš. Njegova mama Ivana Farkaš je moja učenica koja je u to doba bila uključena u GLOB program. Eto, uh-huh. ona je kao roditelj, sad imala je kćerku još koja je bila u našoj školi, a sin joj je uh-huh. sad u šestom uh-huh. razredu. Prvo rekla svom sinu, javi se nastavnici i moraš ići u GLOB, to ti je dobro. A osim toga imamo i već 4 generacije učenika koji promatraju, znači Ođenicu i tamo radimo, ta promatranja hidrološka vodu, gledamo promjene, znači temperature vode, pH vode, pa onda isto smo gledali te vrste tih kukaca, makrozo, kralješnjake i tako vodi.
I tamo imamo 4 generacije učenika koji su već bili uključeni. Naše postaje u naše škole dobivaju imena po prvom učeniku koji krene. Pa imamo Martinovu postaju, Elinu postaju, znači, tako da onda damo imena. Za vas imena. Će jednoga dana biti park jedan cijeli koji će se zvati po vama. Vi ste prava jedna enciklopedija vezana u sve ono što nam je važno, a to je priroda. I češće se možda moramo ovdje malo naći i prisjetiti se koliko je to važno. Zapravo, jedan od motiva zašto sam vas zvala bilo kako nam je lijepo sjediti na terasi i slušati, pogotovo ujutro kako ptičice pjevaju, a na dobrom smo putu da izgubimo takvu privilegiju. Da. Evo, naše se druženje, nažalost, privelo kraju, ali evo, još za kraj mi želite nešto evo, reći. Htjela bih samo za kraj nešto poručiti. Ove akcije koje radimo možete pogledati na stranicama naše škole. Eto, i naravno da se trudimo da to i prezentiramo široj javnosti. Osim toga, prošli smo granice Virovitice i sad surađujemo sa drugim školama u Europi i u svijetu. Isto tako surađujemo i sa školama u našoj županiji, gradu. Učenici su ti koji žele raditi i treba im dati takve sadržaje. Mislim da je to jako važno. Roditelji ih naravno podržavaju i same škole koje su uključene u taj GLOB program. Osim toga, željela bih poručiti da ukoliko želite, znači vidite da su se ptice zaletile u vašu staklenu površinu, javite nam se. Možemo vam pomoći ukoliko želite. To je jedna samo naljepnica ili slika koja njih upozorava da oni ne dođu u to staklo, ne zalete se, a puno im na taj način pomažemo. To je jedna mala mjera. Osim toga, treba pticama preko ljeta dati vodu jer su žedne, preko zime ih nahraniti jer su gladne. A da osim svih tih stvari koje radimo, znači možemo i posaditi u svom okolišu neko domaće stablo ili živicu ili grm. Možemo čak posaditi obično stablo koje je jestivo kao šljivu, trešnju, jabuku ili nešto. Mislim, prije su na našim ulicama takva stabla bila orasi koji dobro, pružaju hlad. Sigurna sam da naši gledatelji znaju i da su jako sad razmislili o svakoj vašoj riječi u emisiji. U svakom slučaju, hvala vam na gostovanju. Ako vam je možda malo prevruće za trenutno posaditi drvo, iako smo vam to savjetovali u našem današnjem razgovoru, bilo bi možda dobro zabaviti se uz dobru glazbu, a i toga ne manjka u našoj emisiji. Rubrika Zabavno. Umjesto pisama hiljade pjesama.
tako uz dobru zabavu i puno, puno korisnih informacija i došli smo do kraja još jedne emisije Lokalno. Hvala vam što ste bili s nama. Ostanite i dalje uz program Plave televizije. Doviđenja.